U današnjoj emisiji Život i zdravlje razgovaramo s magistrom kineziologije i učiteljem drugog stupnja IQ metode Stjepanom Ostroškim o ovoj zanimljivoj metodi o kojoj će nam on reći nešto više. Dobar vam dan. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima Radija Našice. Pa evo, za početak, Stjepane, ako nam možeš reći o tome zašto je IQ metoda posebna i što je razlikuje od drugih metoda. Pa prije svega, dakle, razlikuje se svih ostalih metoda najvećim dijelom tome što educira osobu zašto je do određenog problema došlo. Dakle, bavi se samim uzrokom nastanka određene boli, ne samo da otklanja, dakle, krajnu posljedicu koja je bol, nego zašto dolazi do te boli, a time osoba kad dobije uvid u to, dakle, koji je uzrok njezine boli, sama zapravo može mijenjati kroz neku skoru budućnost to stanje. Razlika, dakle, između masaže, kiropraktike i ostalih manualnih terapija, dakle, znamo da sve one nose poboljšanja za čovjeka. Zapravo, kad idete na masažu, smanjujete pretjerani mišićni tonus, dakle, koji vam stvara nelagodu i stvara vam bol. Ista stvar je, dakle, kod kiropraktike dolazi do dakle, deformacije kralježnice, kaže se da ne stoje segmenti, dakle, čvrste strukture gdje bi trebalo i kiropraktičar to namjesti i to bude bolje, dakle, nakon same te terapije osjećate se bolje, bude vam puno bolje po danima, nakon toga ista stvar kod svih ostalih manualnih terapija, ali kroz neko vrijeme se opet stanje ponovi, dakle, vi se opet vratite u svoj određen krivi položaj koji ste stekli, koja je neka zaštitnička funkcija i opet vas i bole leđa i sve ono što ste masirali prije 2-3 tjedna ili prije mjesec dana. Upravo IQ se bavi time, dakle, da osobu nauči zašto dolazi do tih problema i da sama više ne ulazi u takve obrasce kretanja, razmišljanja koje će dovesti do toga da ju ponovo boli. Boli je ništa drugo nego signal da se nešto treba mijenjati. Dakle, da trebamo mijenjati to što radimo ili način i pristup koji imamo do toga što radimo. Akcija i reakcija, dakle, osnovni fizikalni zakon govori nam o tome da koliko nešto uložimo, nešto ćemo dobiti natrag. Dakle, u samoj srži kod proučavanja, kod učenja IQ vježbi, dolazi do toga da proizvedemo reakciju najčešće u podlogu, dakle, napnemo mišiće, dolazi do neke reakcije. Ta reakcija putuje senzornim dijelom našega sistema gore prema umu i taj signal se obrađuje, dobivamo neku reakciju i onda ukoliko je taj, dakle, ta akcija prejaka i reakcija je prejaka, osjetimo to kao nelagodu, bol ili istezanje i ovdje se uvijek ide do granice ugode, da osjetimo do kud stvarno možemo napet određeni mišić, dakle, po segmentima ili po određenim strukturama i da to mijenjamo na bolje svakom izvedbom pokreta. Jedna sekvenca pokreta ta je dosta dugo i ukoliko vi skroz idete na silu i prejaki trud, osjećate to kao nelagodu i bol, a to ne znači da se prekine izvoditi i raditi ta vježba, nego samo drugi puta kad se ta vježba bude učila, izvodila, vježbala, da se promijeni pristup do nje, kao i do svega u životu. Znači, cilj zapravo IQ metode je da ljudi osvijeste tu neku svoju granicu, odnosno koliko mogu istezati mišiće, ili? Da, ovdje je skroz razlika, ovdje se ne radi o istezanju, ali produljivanje i istezanje je skroz drugačiji refleks, to ću malo u nastavku objasniti. Smanjuje se napet mišićni tonus, znači, koji je nastao zbog krivih obasca kretanja ili kroz određene traume koje smo kroz život stekli. Ono što IQ isto promatra je to da je čovjek osoba, a osoba je zbog tijela. Dakle, čovjek ima puno dualnosti unutar tijela, pa i puno dualnosti unutar prirode, dan, noć, mjesec, sunce, tijelo. I sad poanta je da se ta, dakle, dualnost, ne da se spoji, da se dovede na isto, ali da razlika između njih bude što manja. Jer sve ono što zamisli, dakle, bilo koju kretnju, bilo koji postupak ili želju, tijelo bi trebalo odreagirati time da se pomakne prema tom određenom cilju na nekome putu, ali isto tak bi trebao poštivati zakonitosti i ograničenje koje tijelo ima. Znači, ne ide sve na silu i trud, sve to ima svoje određene granice. Vi možete jakom željom, jakim trudom i velikom silom postići
određeni rezultat, ali ukoliko skroz idete tako da jako želite, da se jako trudite, ono što vas je dovelo na vrh neće vas tu zadržati, brzo ćete past gore. Neko ko ima silnu želju da postane svjetski prvak u određenom sportu, dakle može to izvršiti sa jakom željom, jakom trudom, ali neće se jako dugo zadržati na tom cilju ukoliko i dalje ne bude razvijao svoje vještine, svoje znanje, dakle ulagao najviše vremena, pažnje, energije u to kako što efikasnije izvesti određeni pokret ili kako se što efikasnije voziti biciklom, skijat, bacat loptu u koš, gol. Jel? Znači, pomaže li onda IQ metoda i u postizanju tih što boljih rezultata? Da se uči, znači da se utroši manje energije, a da se postigne više? Definitivno da da. Dakle, sportaši su ti koji svjedoče dobrobiti, dakle, IQ metode. Jer, dakle, nakon određene utakmice, nakon nekog napornog treninga imamo povećani mišićni tonus. Taj povećani mišićni tonus šalje signal da su mišići napeti i osjećate se nelagodno. I onda se pristupa tome da idete neke masaže, valjanje sa valjcima, lopticama, bilo šta, da bi to opustili, da bi nam bilo ugodnije. A i opet tako, kad dođe sljedeća aktivnost, kad dođe sljedeći trening, kad dođe sljedeće natjecanje, da možemo opet ići do svojih 100%, koliko tih 100% nije nikad isto. I sad, kad sportaš, dakle, uspije sam kroz ove vježbe opustiti svoj mišićni tonus 100 bliže nuli, tad ima i sposobnost ići u natjecanju malo više od tih 100% koje je bilo prošli puta, ako želi. Jel, ali opet mora učiti, dakle učiti ponovo, pa čak se vratiti korak 2, 3, 4, 5 natrag, jer misli jako dobro da je nešto automatizirao neki pokret, a zapravo ne vidi da mu ta automatizacija pokreta koje vuče već kroz 10-15 godina stvara problem, nego je treba pokušati izvesti na drugačiji način, kao i najveća svjetska otkrića i genijalci kad su nešto otkrivali, uvijek su se morali odmaknuti od onog načina razmišljanja, djelovanja gdje su došli do tog problema. Jednostavno ostaje na 2-3 tjedna to što ulažu u svoju energiju, pažnju, odmaknit se, vratit se i pogledati iz drugog kuta, jedna su kliknilo ime, tuf, eureka, jel? Znači došli su do nekog rješenja, tako i ovdje isto, dakle pokušati izvesti svaki put vježbu na drugačiji način, da to bude što lakše sa što više osjećaja, jer čovjek je bez tijela ništa, dakle nismo samo um. A je li IQ metoda povezana i s disanjem, pošto često vježbanje u disanju vrlo bitno, pa da nam i to objasniš? Pa definitivno disanje daje, dakle, tu životnu energiju koja nas vodi prema određenom cilju, i onda kad povežemo pokret, disanje i razumijevanje toga, kad se osobi objasni sve to, da dobivamo jedan cjelokupni proces, dobijemo jako veliku širinu, još 2, 3, 4 ili 5 modela razmišljanja. Dakle, kod sad osnovna razlika, dakle, istezanje i produljavanje je to što kod istezanja, da bi jedan mišić istegnuli, morate suprotna dva mišića na svojim krajevima skratiti. Jel? Znači napnete ih da bi jedan istegnuli, ovdje ne, ovdje se radi to da idemo do duljine do koje stvarno možemo taj mišić produljiti i ne stvaramo nelagodu, jel to kad istegnete mišić osjetite nelagodu, dakle to je taj stretch refleks koji nas štiti i koji govori da smo otišli predaleko, i sad u samo jaku želju i volju da svaki put što jače to istegnemo doće kasnije do posljedica. Jer još nijedno znanstveno istraživanje nije utvrdilo pozitivnu korelaciju, dakle jako pozitivnu korelaciju između istezanja i smanjivanja ozljeda unutar sporta, a još uvijek se, dakle, svi prije natjecanja, prije treninga istežu i nakon treninga ili natjecanja se istežu da bi smanjili mišićni tonus, iako to nigdje baš nije dokazano. Središnji živčani sustav je taj koji nadzire funkciju naših mišića signalima koji pristižu zapravo iz tog mišića, i to je veza koja ide gore-dole. I onda kad se krećemo, mozak iz tijela konstantno zaprima informacije o stanju u tijelu, ali i u našoj okolini, i sad na temelju tih podataka možemo oblikovati zapovjedi koje putuju mišiće motoričkim dijelom našeg živčanog sustava. Ta zapravo senzorno-motorna petlja nam omogućuje pomicanje tijela i izvršavanje željenog potrebnog kretanja. I sad kroz odrastanje se učimo izvoditi sve složenije i složenije pokrete, a time i sve učinkovitije ulažemo većinu svog vremena i pažnje. I to onda radimo kroz igru, dakle od ležanja na leđima, okretanja na trbuh, na bok, do dolaska u neki čučanj,
kretanje, kasnije i trčanje. Time se zapravo razvija inteligencija kretanja, koja prvenstvo ovisi o okruženju u kojem živimo i navikama koje uslijed zahtjeva okoline stječemo i razvijamo. Ono što je mene još zanimalo za mjerenje mišićne napetosti, rekao se da je bitno uključivati, odnosno da učiš svoje klijente, uključivati određenu skupinu mišića, pa na koji način onda mjeriš tu mišićnu napetost i znaš koje mišiće treba uključiti. Dakle, još znanost nije izmislila neki stroj koji će izmjeriti napetost mišića, nego je sve ostavljeno na subjektivnoj procjeni. No, međutim, mi, dakle, učitelji AEQ metode, mišićnu napetost možemo vidjeti, dakle, kroz kretanje tijela osobe, kroz njezino držanje i točno odredi, dakle, kojim dijelovima tijela je ta osoba napeta. Jer osoba je ono kako se kreće, a to kako se kreće odražava zapravo način razmišljanja koji imamo. Jer opet to je taj signal koji je neprekidna linija gore-dole. I sad ako mi nemamo dovoljno vremena i pažnje da obratimo pozornost na to kakvi signali stižu gore prema umu i kako um reagira na te signale, ni ne menjamo ništa. Jer u nekoj okolini koja nije toliko uređena, dakle, ako ste u džungli, negdje morate biti jako svjesni svoga kretanja, jer svaki korak koji napravite može biti zadnji korak koji ste napravili, dakle, osluškujete svoju okolinu i pazite na to kako se krećete. Dok, recimo, ako se šećete našicama, znate da nema baš tigrova i lavova koji će vas pojesti za svakog ugla i um može misliti 100 stvari. Dakle, šetate ulicom, možete misliti šta ćete skuhati, šta ćete danas sve napraviti, šta je bilo jučer ili prekjučer, tamo ne. Dakle, morate biti 100% u tome što radite dok se krećete, inače svaki sljedeći korak može biti poguban. Evo još pitanje, jesu ti se javljali već ljudi s nekim određenim zdravstvenim problemima, dijagnozama i da im je AEQ metoda pomogla? Pa definitivno da, dakle, javljaju se sa razno raznim problemima i da dobrobiti samog učenja AEQ vježbi i AEQ metode osjete u kratkom vremenu, ali za neke dugoročne bolje rezultate treba proći vremena i treba ljudi sami svakodnevno, dakle, naći vremena, pažnje i energije da ulože pola sata ili 45 minuta istraživanje i učenje tih vježbi i onda su zapravo rezultati čudotvorni, iako nema nikakvog prevelikog čuda tu, nego jednostavno mišićna napetost koju su vukli kroz 10, 15, 20 pa i više godina nestaje, čovjek se bolje kreće, bolje osjeća, jer sva ugoda koju imamo dolazi iz tijela, ako nema ugode u tijelu, nema ni onda ugode ni u ničem što radimo. Hvala ti, Stjepana. Hvala tebi, Katarina, i pozdrav svim slušateljima Radio Našice.